Dobrodošli kod Made by Loom Kids. Danas vam moću pokazati kako morate napraviti ovako lijepe trešnje sa vašim Rainbow Loom. Dobro, u ovakvu pozu stavite vaš Rainbow Loom. Trebate 9 zelenih, a trebate 10 crvenih. Počinjemo. Uzmite sebi jednu zelenu i stavite je ovako. Uzmite sebi dvije zelene i stavite ih dijagonalno ovdje. Uzmete sebi još dvije zelene i stavite ih opet ovdje dijagonalno. Trebate još ovako dvoje zelene i stavite ih ovako i kod druge strane isto. Dobro, sad uzmete sebi 4 crvene i stavite ih ovako. Uzmete sebi još jednom 4 crvene i stavite ih opet ovako. Super. Sad uzmete sebi jednu crvenu i okomotate je 3 puta oko pina. Tako je. Moramo sada početi sa Loom. Zato što ovdje imaju 4, ja ću se uzeti uvijek 2. Ovako. I kod druge strane ide isto. Ovako. I kod zelene, zato što imaju dvoje, nam je sada lakše, ali ide ovako isto. S druge strane. I ovdje, zato što ovaj imate dijagonalno, stavljate i njega tako. Ovdje. I ovdje, zato što imate još jednu, uzmete jednu. Ovako. Idete unutra i onu iza te prve stavite ovdje. Vučete i polako sa hukom odvučete od luma. A morate paziti ili skidate kako god ćete recite. A morate dobro paziti ili će vam se pokvariti trešnje. I evo naše trešnje. Abonirajte nas. Hvala što ste nas gledali.